Kada gledamo televiziju, kada slušamo radio, naročito one najjače radio postaje, imamo dojam da ima samo nekoliko predsjedničkih kandidata, odnosno kakva je to medijska i politička strategija, forsiranje je doslovno nekih 5 kandidata. Vidite, inače moje područje bavljenja jeste informacijska znanost, a u zadnje vrijeme informacijske strategije, tako da je meni jako dobro poznato koje se te strategije koriste za manipuliranje sa javnošću. Svi smo svjesni da danas ovi masovni mediji forsiraju 5 kandidata, a sve ove druge zanemaruju, prešućuju i žele uvjeriti javnost kako nemaju šansi. S obzirom na količinu napora koje se to radi, očigledno je istina sasvim drugčija. Tako da se potvrđuje ona teza, dobro poznata teza, da u javnim medijima, masovnim medijima nema istine, da oni služe samo upravljanju i nadzoru, a da se istina može naći u lokalnim medijima i regionalnim medijima. Evo, kako je Radio Plus jedan od takvih medija, mi smo odlučili dati vam priliku da predstavite glavne odrednice vašeg programa kojim se kandidirate za predsjednika.